Naši satovi se sastoje od skidanja pjesama, improvizacije, harmonijske analize i naravno zajedničkog muziciranja i sviranja. Ovom prilikom pozivam sve zainteresirane gitariste i glazbenike da nas dođu posjetiti te da nešto nauče i pritom se dobro zabave. Kandidati od 15 godina mogu pisati osnovnu glazbenu školu za popularnu jazz glazbu, također A i B program. Dakle, i njima nudimo i zahtjevnije, ozbiljnije je pohađanje nastave, ali i B program koji je po mjeri svako koji se želi baviti glazbom kao hobijem. U toj dobi nudimo i srednju glazbenu školu za popularnu jazz glazbu. To je ozbiljniji program, zahtjevniji, ali može svakog mladog glazbenika dovesti do prijemnog ispita na nekoj jazz akademiji, fakultetu ili visokoj školi, nakon koje će postati ili profesor ili izvrstan glazbenik.